U lijepom ambijentu Zoo Bambi centra u Hrasnici održana je edukativno-zabavna radionica u sklopu projekta Upoznaj srednjovjekovnu Bosnu. Jeste li spremni? Dobro. Ali morate mi prije svega reći, je li vam lijepo danas? Ništa nisam čula. Još glasnije. Danas se samo, smo se tako na početku dogovorili, samo se smijemo. Jedan od najprivlačnijih kutaka bio je poseban edukativni poligon Piši kao Kulin Ban, gdje su djeca s oduševljenjem ispisivala svoja imena bosančicom, istovremeno otkrivajući ljepotu i značaj najstarijeg pisma ovih prostora. Jeste pronašli? Nije. Gdje piše Sarajevo? Nema ovo stari. A ima ključ? Ima bobovac. Nije ključ? Sorry, I don't understand English. Šta je zadatak? Bravo, to svi razumijemo. Jedan znak morate pronaći. On vam se nalazi s moje lijeve strane, s vaše desne strane. U pitanju je ljiljan. Znate kako izgleda ljiljan? Ok, dakle, ne znam. Ma znate, nemojte me zezati. Dakle, morate pronaći ljiljan, otprilike negdje ovako veličine. Ko prvi pronađe, njegova je nagrada. Dakle, nalazi se negdje oko Povelje Kulina Bana. 3, 4, sad! Gdje? Ne vidim. Bio je Banova runda. Moraš mi pokazati točno gdje je bio. Gdje si ti izvukao taj ljen, da vidim. Gdje je bio? Bravo, to je taj. To je taj. Dakle, ljiljan je bio ispod ovog cvijeća. Kažemo još jedno. Ovdje je bio. Je tako? I ti si prvi bio koji si ga našao. Kako? Ja nisam bila. Zvijezdan. Ok, Zvijezdan je bio najbrži. Jeste vidio kad smo mi stavili ljiljana tu? Ne, nego kad sam bio ovdje, kad sam se igrao, sam našao ljiljana. A zato što si najmanji pa si uspio zavući tu u rupice, ne i pronaći. Ovako, se igrao mi odignu da vidim nešto je tu ljiljana i nisam zaboravio. Izgubljeno nađeno. Neko je izgubio naočale, čije su? U rubrici Izgubljeno nađeno, neko je tražio naočale, neko krune. Srećom, sve je pronađeno. Pa čak i dobar kutak za fotografiju. Pažljivo osmišljenim interaktivnim sadržajem, najmlađi su imali priliku da na zabavan i edukativan način uče o bogatoj historiji i kulturnom nasljeđu Bosne i Hercegovine. U duhu srednjovjekovne zabave, djeca su se čak i okušala u gađanju lukom i strijelom. Si rekla da se zoveš? Hava. Hava, ti si probala da se okušaš u strijelanju, tako? Kaže da ti to super. Da, volim streljaštvo. Si probala prije nego si došla ovdje? Pa jesam jednom tešnju 5 puta sam probala u metu. Da si baš onda dobra. A ovdje koliko puta? Pa sad sam ovdje 2 puta. Wow, svaka čast. Bravo! Sada vas vodimo kod izviđača kraljevstva. On ne nosi oklop, ali ima nevjerovatnu preciznost. Da vidimo kako vam je oko, koliko vam je mirna ruka. Vjerujem da ste već pokušali i pripremili svoje pastiće. Na različitim poligonima mališani su se smjenjivali u izazovima, sakupljali pečate i gađali pračkama, sve s jednim ciljem: osvojiti glavnu nagradu i zabaviti se.
najviše ovdje sviđa danas? Mačeva. Mačevani. A dobro, šta ste još probali? Jesi probala pračku? I kako ti ide? Meni nikako. Ja sam probala i ništa nisam pogodila. Sve sam volila. Hoćeš mi reći kako se na pravilan način može pogoditi? Pa svira da staviš lopticu i najviše te možeš postegnuti, taj će ti dobro ići. Ali ja popolnim i ona padne ovako odmah pored mene. Nemam pojma. No ti ja tebe radim. Ovo tebe ja budem pisati. Jeste ti još meni najviše svidjela? Svidjela mi se plasmanu. Sam tamo bilo ono, ajde tunjele obara, isto pljačku. Isto znači jako se potegne i udari, da tako? A je li vam sveta ovaj vjetar kad puše ili on nosi onako lopticu na sve strane? Da. Znači vezana svijeta. Kako da kažemo vjetar, nemoj da pušeš, moramo da se igramo. Tamo je vjetar da puše zato što će nam opuhati lopte. Eto čuje vjetar, nemoj da pušeš, opuhat ćem loptice i ne možemo da se igramo. Jel tako? Nakon što je vjetar poslušao našu molbu, uslijedila je borba vitezova. No, ne ovih, već pravih ratnika u autentičnim oklopima sa sjajnim mačevima i štitovima. Scenski performans bogat zvukovima sudaranja metala i uzbudljivom koreografijom oduševio je sve prisutne, prenoseći ih u doba hrabrih ratnika i čuvara kraljevstva. Nakon časne borbe, mačevi su spušteni, a oklope je zamijenio osmijeh. Vitezovi su rame uz rame sa djecom prenijeli duh hrabrosti, poštovanja i igre. Svaki korak, svaka igra bila je podsjetnik da su najveće pobjede one koje dijelimo sa drugima. Tog dana hrabrost nije mjerena snagom, već srcem, jer pravi vitezovi uvijek uče i štite. Vrijedi li se parter? Vrijedi. Kako se zove ova igra? Ovdje je dakle fokus na jačini, na izdržljivosti. Ovo nam je grupa A, ovo nam je grupa B. I kada damo znak opet na 3, 2, 1, ne još, na 3, 2, 1, ne još, onda ćete jako povući na svoju stranu. Spremni? Jeste li spremni? 3, 2, 1! U ovom simboličnom vremeplovu kralj se vozeći legendarnim jugom vratio u svoje kraljevstvo. Možemo isto gledati za kralja! Prolazeći kroz austro-ugarski i osmanlijski period sve do srca srednjovjekovne Bosne. Ova nesvakidašnja scenska priča dodatno je istakla povezanost prošlosti i sadašnjosti i ostavila snažan utisak na sve prisutne. A za osvježenje na poligonima pobrinuli su se naši prijatelji iz Ekomedika. Zahvaljujući podršci Ekomedika, radionici smo dodali vrijednost koja dolazi iz srca prirode. Na kraju kralj je osvježenje pronašao na Ekomediko pultu
gdje su se susreli mir i snaga prirode u svakom gutljaju. Limunada sa medom vratila mu je energiju i ravnotežu, baš kako je priroda zamislila. Jesu li vam prenijeli koliko su naše dječice danas bile vrijedne, koliko su naučili novih stvari? Jesu, prenijeli su i prezadovoljni. Super. Došli smo malo da se osvježimo, dobar dan. Šta nam danas nudite? Za sve dozetaci, posebno za naše najmlađe u Novom Gradu, koji možemo posaditi šećerom. I svega, vidite, kada dan danas, svi znamo da to ne je zdravlja, tako da sami su malo više, super se dio. Kaj znači voli limunadu s njima? Koji je prirodno. Emotivni završetak dana pripao je posebnom muzičkom trenutku. Hajrudin Salihović je otpjevao pjesmu Ima jedna zemlja. Je vam lijepo danas ovdje? Sjed lijepo. Rudin, oni su pjevali malo čas vašu pjesmu, ja kažem opet, znate to? Tako da će vam biti ovdje podrška, back vokali. Super, pa naravno, evo ima ovaj mladi dječak je zaista bio fantastičan. Prije jednu pola sata smo imali jednu malu probu nas dvojica, pa smo odradili, već smo se pripremili dobro, jesmo? Kako se zoveš? Timure. Ali neće samo Timur pjevati i ja. Svi pjevaju, jel pjevamo svi? A hoće li mame i tate i hoće li oni moraju pjevati? I oni nas, tako je, moraju nas podržati. Svi nas moraju podržati, tako je, super. Super. Program je zatvoren snažnom porukom ljubavi prema domovini koju treba čuvati. Družimo se uskoro na novoj lokaciji.